nakon dva dana od kako su ga postijeli u fotelju fantomskog državnog povjerenika za agrokor ante ramljak pokušava javnosti prodati rok pod svijeću ili sve nas imati za bedake iako je posrnulom koncernu svježi novac potrebniji od svježeg zraka ramljak je odbio posudbu sberbanke uz nevjerojatan argument počujte ga Nismo prihvatili uvijek Sberbanke, razumijemo ga, ali nažalost u ovom trenutku nismo mogli prihvatiti da stave 100 milijuna eura kao senioritet u ovoj tranši. Ono zahtjeva najmanje 20, a negdje stoji 200 stranica ugovora za što mi nemamo vremena. Za pet ran Božih, Kako? kad to čujem, jasno mi je zbog čega smo na europskome dnu po čovjeku od hadezeova i mostova povjerenja za ugovor koji bi regulirao odnos agrokora i sberbanke ili bilo koje druge banke za kredit od 100 milijuna eura pod posebnim uvjetima treba više vremena nego što je prije stotinjak godina trebalo ernestu rutenfordu za prvu nuklearnu reakciju odnosno cijepanje atoma umjesto da kaže ne želimo više ruskog kapitala jer nam tako nalažu moćnici iz brisela berlina i vašingtona Ramljak, što u prijevodu znači Plenković, vlada, Hrvatska, izvlači Pinokijevske argumente protiv Sberbanke. Zapravo, čak se ne izvlači na ugovor, ne izvlači se na uvjete Sberbanke, već na vrijeme, na 200 ili 20 stranica, od kojih 180 ili 18 stranica teksta, sasvim je svejedno, možete naći, te rekli bi veliki Hrvati, kopipestati, odnosno kopirati s interneta. Kako će novi upravitelj, strmoglavljeni Agrokor, izvući iz provalije kad mu je nepremostiv problem pisanje ugovora? Tom je neuvjerljivom izlikom Ramljak uvrijedio mnoge hrvatske pravnike. Čini se da je stvar ipak u politici, a ne u ugovoru. Čim dalje od Rusa, pa makar i sjećate se izjave s kraja 80. prošloga stoljeća, pasli i travu. Iako ga je postavila politika, i to ona koja ima i velike motive pod tepih izgurati mnoge istine o Agrokoru, ne sumnjam u dobre Ramljakove namjere. Naročito nakon izjave da se ne može pouzdati ni u jednu brojku iz izvješća o poslovanju Agrokora. Obeshrabruje pak Ramljakova najava da će se o tomu koliki je dug Agrokora znati tek za šest mjeseci. Dakle, nakon izbora na jesen do tada će mnogo toga nestati, pa i iluzije o spasu onoga što je već odavno propalo. A propalo je i zbog loših menadžera, i zbog tajkuna kojima su ne prvi milijuni, već prve milijarde darovane. Propalo je i zbog loše politike, čiji protagonisti već četvrt stoljeća gledaju uglavnom svoj, a ne interes građana. Čak i ako se spasi dio agrokora, a time i dio radnih mjesta uz ovakvu politiku bez obzira bio na vlasti HDZ ili SDP, bez suštinskih promjena nema boljeg sutra. S takvom politikom, s 555 jedinica lokalne samouprave na 4 milijuna stanovnika u siromašnoj zemlji nema perspektive. Niti HDZ, a niti SDP u dva dosadašnja pokušaja nisu napravili niti jednu suštinsku promjenu usprkos neefikasnoj i korumpiranoj birokraciji, usprkos očajnom sudstvu i sucima na čijim vratima samo što ne vise cjenici, ni Plenkovićeva vlada ne želi reformirati pravosuđe, javnu upravu i lokalnu samoupravu. Ne želi smanjiti broj općina i županija, ali ni princip upravljanja u njima. Zbog čega načelnici općinama s minimalnim prihodima moraju biti profesionalci nemoguće je nahraniti sva ta gladna usta općinskih gradskih i županijskih činovnika u saboru sam nekoliko puta govorio o danku alasiću činovniku iz nove gradiške koji banalan predmet nije iz ladice izvadio punih 11 godina ali su i on i deseci tisuća sličnih činovnika dobili pozitivno mišljenje o svojemu radu posao takvih činovnika je građanima zagorčavati život ni HDZ, a ni SDP, a o HNS-u i Mostu, da i ne govorim, ne žele se riješiti niti jednog načelnika općine, niti jednog činovnika, jer su oni politički agitatori, stranačka vojska. HDZ se ne želi, kao ni naravno SDP, riješiti niti jednog takvog svog vojnika s općinskih jasli. Jednako je i s administracijom u državnim i javnim tvrtkama, o čemu je u Osijeku na prvoj sjednici Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem progovorio Bernard Jakelić, iz Hrvatske udruge poslodavaca, spočitnovši prisutnom premijeru i ministrima da ga sastanak asocira na kongres Sjeverno-Korejske partije. Nakon samohvale Plenkovića i njegovih ministara, Jakelić je konstatirao da je Hrvatska preskupa država, da potiče kvazi privatno poduzetništvo, da je spora, neučinkovita i neefikasna. Kako je na to reagirao Plenković? Kao uvrijeđena mlada, iz njegove perspektive vlada radi besprijekorno samo što vi to ne primjećujete.